Dobro vam dan i dobrodošli u Planet Ri. Danas ćemo se pozabaviti boksom, odnosno boksačkim klubom Rijeka koji se sa prošlog prvenstva Hrvatske, odnosno netom završenog prvenstva Hrvatske, vratio kao najbolji klub u Hrvatskoj, pa ćemo pozdraviti i članove boksačkog kluba, odnosno do predsjednika, to je Ante Vičević. Poštovanje i dobrodošao. Poštovanje. I boksač boksačkog kluba Rijeka Petar Cetinić ujedno je i osvojio brončanu medalju, tako, do 69 kg. Pozdrav i dobrodošao. Pozdrav svima, hvala. Šta je lakše, sjediti u studiju ili boksati u ringu? Pa definitivno lakše sjediti, ali draže mi je boksati. Boksati, a je to istina, je? A je. Tebi, Ante. Dobro, pa, ti si već, s obzirom na ovaj staž, sve koji imaš i naviku, možda bolje sjediti malo i pričati, pa, lakše, o budućnosti, sadašnjosti. Lakše sjediti definitivno nego boksati. Sad smo se malo našalili, te tri runde po tri minute, izgleda malo, šta je to 9 minuta u ringu, ali nije tako, pretpostavljam. Ma nije sigurno, nikad, što smo sad rekli, nikad proći. Uh-huh. Još nekako prva runda, već nakon polovice druge runde, već se vidi ko je utreniran, ko nije, i tu se onda mečevi, dakle, preskude u jednu ili drugu korist. Uh-huh. Još ako je s druge strane neko ko je bolji od tebe, ali nije takvih puno bilo, ali je bilo i takvih, onda još gore, vjerujem, tih tri minute nikako proći. ajmo malo presjeći ovo prvenstvo Hrvatske. Nije moglo bolje završiti, tako? Ne. Moglo je uvijek bolje, naravno, ali vjerujem da ste jako zadovoljni. Uvijek može, naravno, bolje, no međutim, ono što vrlo bitno što je napomenuo, dakle, da je boksački klub Rijeka na ovom prvenstvu, seniorskom prvenstvu Hrvatske koje je držano prošlog vikenda u Zagrebu, dakle, sa osvojenim medaljama, najuspješniji klub u cijeloj Hrvatskoj u konkurenciji od 72 kluba. Dakle, mislim da imamo stvarno pravo da budemo ponosni na taj rezultat. Svakako tu treba spomenuti Mateja Komadine, onda srebrnu medalju Mateja Uremovića i s nama je tu brončani Petar Cetinić. Uh-huh. Eto, tako da... Jel ostaje možda žal, bronca je tu, naravno, medalja ovdje, ali reci mi koliko radi malo prepriča kako je došlo uopće do te borbe. Da mi je strašno žao, zato jer već sam bio seniorski prvak i definitivno ovo nije bilo moje najbolje izdanje. Loše sam odradio meč, prvi meč sam pobjedio, drugi meč izgubio sam na bodove, makar to je bio onako napet meč i nažalost stvarno loše sam odradio, ali evo idemo dalje, već sljedeći vikend boksam ponovo, znači bit će Hrvatska protiv Italije za 100 godina, Hrvatska slavi 100 godina Hrvatskog boksačkog saveza, pa revija će biti Hrvatska protiv Italije, veliki mečevi. Evo, tu mi je sljedeći već idem dalje, spremam se. Znači, nismo ti previše vremena oduzeli, vjerujem da je danas trening odrađen. Isto, mi smo se streli u kostreni, ja s djecom, ti si trčao, trening odrađen, je? Da. Kad se kreće u Split? U 26. boksamo, 26.3. Dobro, ja predlažem pogledati sada, naravno, posvetili smo dio vremena i Zlatnom Mateji Komadini koji je iz Delnica, pa smo otišli do dole i snimili jedan prilog, pa da vidimo dojmove kako je prošlo. Goranin Mateo Komadina novi je državni boksački prvak u kategoriji do 64 kg. Očekivao sam, bio sam, kvalitetno sam se pripremio za to natjecanje i s tim ciljem sam išao na to prvenstvo, osvojit ga. Najteža prepreka na prvenstvu dočekala ga je u finalu, gdje je snage odmjerio se iskusnim Filipom Poturovićem iz Nove Gradiške. Krenuli smo boksat i on i ja negdje 2008-2009. godine i isto tako boksao je VSB, tako da taj meč je dosta iziskivao od mene tehničke, dakle, stvari i eto, slušao sam trenera iz kuta, njegove upute i to me dovelo do pobjede. Iza ovog rezultata stoji izuzetno puno napornih treninga. To je jedan ciklus bio priprema gdje smo mi trenirali svaki dan, čak i vikendima i subotom i nedjeljom. Tu o tom ciklusu vodili smo brigu ja i trener Slaven Brkljačić koji nam se priključio, koji je, ajmo reći, bio karika koja nam nedostaje. Mateov boksački talent je, naglašava trener, neosporan. Mateo Komadina je od ranih dana pokazivao da ima tu kvalitetu i evo, kažem, nesretnim slučajevima je to došlo do toga da je on imao tu 3 godine pauzu i nije nastavio u onome, jer ja mogu potpisati da bi on osvajao još veće odličje.
Dugogodišnji član boksačkog kluba Delnice nakon 3 godine izbivanja priključio se tako boksačkom klubu Rijeka i za 100. rođendan mu poklonio titulu. Uvjeti su izvanredni, evo, ja sam zahvalan prije svega svom dugogodišnjem treneru Kristijanu, što mi je omogućio da se prebacim, dakle, u boksački klub Rijeku, isto tako do predsjedniku Ante Vičeviću i predsjedniku boksačkog kluba Rijeke Danielu Kalmaru. Mateo je uz titulu prvaka osvojio i pehar za najboljeg tehničara prvenstva. Sve to, ističu iz kluba, ne bi bilo moguće bez pomoći dobrih ljudi. Moram ovim putem zahvaliti predsjednici Riječkog sportskog saveza Doroteji Pešić-Bukovac, pročelniku za sport grada Rijeke Zdravku Ivankoviću. To su ljudi koji stoje iza toga svega, koji su nam omogućili i sredstva i neke uvjete da bi se uopće desio taj rezultat. Zahvale napominju idu i članovima izvršnog odbora Marku Čuli, Luki Panjkoviću, Luki Funčiću i Antonu Denoni. Pri novopečenim državnim prvakom sada su novi izazovi. Svjetsko prvenstvo najavljuju u 8. mjesecu u Beogradu. Ja se nadam da će to se održati unatoč toj situaciji, te eto, otići na to prvenstvo i također uzeti neku medalju. Boksački klub Rijeka na istom je prvenstvu dobio i vice prvaka u kategoriji do 81 kg. Riječ je o Mateju Uremoviću, koji je svoje srebro zlatnog sjaja osvojio nakon nesretnog poraza u finalu, dok su 2 zlatne medalje osvojili mlađi seniori riječkog Predatora Lino Ružić i Franko Tonsa. Dakle, zadovoljni sa cijelom, koliko je bilo priprema za ovo? Ste u biti znali da će biti takva berba medalja ili je i vas sami iznenadila? Pa mislim, ono, očekivali smo dobar rezultat, sad ono, baš se potrefilo, uvijek rezultat može biti bolji, naravno i ove srebrne brončane medalje mogli su biti komodno i zlatne, jer je Matej, recimo, 8-1 koji je srebrni u finalu, mnogi kažu da je ono, da je trebao biti prvi, da su suci očito vidjeli malo drugačije, evo, kao i Petar koji je brončan i on je prvaka Hrvatske prošli puta pobjedio. Da, tako da ono, sve te medalje mogle su biti zlatne. Ali ono što je najbitno, dakle, da je Rijeka po osvojenim medaljama najbolji klub u Hrvatskoj, evo, to je veliki događaj za nas i zato smo jako, jako sretni. A malo prokomentirate, evo, i gledamo Mateja ovdje tako na snimci. Dečko nije boksao 3 godine, i sami si rekao, tako, nije boksao 3 godine, pripremao se nekoliko mjeseci, došao na prvenstvo Hrvatske i glatko pobjedio 3 borbe. Meni ovako, da. Meni lajku zvuči to onako malo nevjerojatno, evo. Da, Mateo Komadina je jako dobar tehničar, ima jako ono, smisao za borbu, za distancu, ne ono što mi kažemo, ne ljepi se, ne zalećuje se, nego uvijek ga drži na nekakvoj distanci i on je boksač koji ne zahtijeva toliko, recimo, toliko nekakvu pripremu, fizičku pripremu da ima u sebi kao, recimo, neki boksači koji su ono fajteri, svi znamo, recimo, pojam Mike Tyson, recimo, taj mora drobiti, taj mora biti pun pluća, a ovako, recimo, imam boksač koji je tehničar, koji ima dobar rad nogu, on brže može, dođe do idealne forme. Može proći sa manjom fizičkom spremom. Uh-huh. I naravno, jako bitno da je glava bistra. To je... A kad si na Goranskom zraku, ne može biti drugo nego bistra, tako? Da. Ti si imao prilike, si mi rekao tako, isparirati zajedno sa njim, pa evo, malo, kakav je ovako, pa, kakav je osjećaj, odnosno... Čestitati, Mateo stvarno odradio odličan turnir. On inače ima puno iskustva i dugo već u boksu. Svaki sparing sa njim je i odlično iskustvo jer je dobar boksač. I svaka čast, evo, jednostavno. Mislim da mu ovo zapravo nije bio neki sad uspjeh života i nešto, nego to je jednostavno nivo na kojem on je i to je samo bio dokaz njegovog koliko je on dobar. Evo, malo prije smo, dok smo gledali prilog i razgovarali, koliko tebi kao boksaču, mladom boksaču, znači boksati sa, evo, nekim iskusnim borcima, sa nekim svojim kolegama koji su, evo, vidimo, državni prvaci, se može drugo uvijek pokupiti nešto ovako, pa preuzeti ili malo na tome dati naglasak? Naravno. Mislim, kako kreće ta jedna tvoja osobno poimanje boksa, tako kad se boksaš sa i boljim borcima i lošim, vjerujem da od svakoga možeš nešto... Od svakog naučiš nešto, svaki meč je iskustvo, ali svaki boksač ima svoj neki stil i ne smije sad previše odlutati od toga. Tako da uvijek treba boksati tim svojim nekim stilom kojim vježbaš i taktiku
koju radiš, ali definitivno da svako, pogotovo veliki mečevi, puno daju na iskustvu. Uh-huh. Kad gledamo prvenstvo na kojem se osvojio tu brončanu dalju, koje su to nijanse koje dijele, na primjer, evo to kad sudci odlučuju, rekao si sam da su mogli kod Mateja možda i drugačije donijeti odluku, koje su te nijanse koje prevagne kod sudca, da ćeš biti brončani, zlatni, srebrni? Ko je pokazao više volje u tom trenutku u meču, to jest trenutno se gleda i dojam, celokupni dojam kako neko izgleda u ringu, u meču, i to su male nijanse koje, tako kad su dva odlična boksača, to su male nijanse koje prevagnu na jednu ili na drugu stranu. U kojem postotku ti prije kraja meča već samog znaš kako će meč završiti? Jesi se prevario kada si znao da će možda to je to? Pa da, često mi se znao desiti, dobro, u boksu ima naravno često i krađa, pa ono desi se da dignu ruku protivniku, a siguran si da si ti pobjedio, da si stavio bolji dojam. Ali u principu znaš kad si pobjedio, kad si jednostavno imaš osjećaj da, i znaš kad si bio bolji. Uh-huh. I dosta ono bitno, znači svi gledaju onaj nekakav završetak, zadnja runda, ono, ko stavi bolji dojam, tako je. No, međutim, zasebno se gleda prva runda, zasebno se gleda druga runda i zasebno se gleda treća runda. I nije dovoljno ono treću rundu dati sve od sebe i onda... A ovaj to prve tako, dvije gleda se prvu. Izdominirao. Eto, tako, znači ako ti izgubiš prve dvije, možeš, ne znam kako bi dobar u trećoj rundi, nije dovoljno. Uh-huh. Što je sljedeće na planu? Rekli smo sada i za 100-godišnjica boksa u Hrvatskoj, i boksački klub Rijeka je tako ugradio dio svojih boraca u tih 100 godina boksa, pa evo možda neke malo ističke da se vratimo kroz povijest boksa u Rijeci, barem boksačkog kluba Rijeka, koje bi neke trenutke izdvojio? Da, pa evo definitivno što se tiče boksačkog kluba Rijeka, evo nekakve moje generacije svakako treba nekako spomenuti Marija Šivoliju, to je definitivno boksač koji je ono bio viceprvak svijeta, viceprvak Europe na mediteranskim igrama i tako dalje. To je recimo, njega stvarno ne možemo nikako zaobići. Onda svakako tu treba spomenuti jedna prepoznatljivih imena, Željko Mavrović, koji je aktivno nastupao ono, u prvoj još boksačkoj jugoslavenskoj lizi. Tu ima još puno niz boksača koji su bili prvaci Jugoslavije, bivše i tako dalje. Uh-huh. Kad govorimo o boksu danas u Rijeci, evo i prošle godine je tako došlo i do određene smjene, nećemo reći generacije, ali malo pretumbacije unutar kluba, više nisi predsjednik kluba nego si dopredsjednik, i tako sad je Kalmar je preuzeo funkciju predsjednika kluba. Daniel Kalmar je preuzeo funkciju predsjednika kluba, ja sam dugogodišnji bio predsjednik. Koliko skoro, 11, 12 godina? 10, ne znam, sam 12 godina sam bio predsjednik kluba. Jednostavno smo osjetili jednu kako nekakvu potrebu da malo nekom podijelim tu funkciju sa drugim, i onda smo, kako bi se rekli, zajedno smo jači nego ja sam, ajmo tako reći. Tako da na tragu toga, evo sad smo došli do, zahvaljujući, stvarno moram pohvaliti pročelnika za sport i cijeli Riječki sportski savez koji su nam stvarno samo se potrudili, dali sve od sebe, tako da smo u Zagrebačkoj ulici, dakle u centru na samoj placi, dobili sad novu sportsku dvoranu od 300 kvadrata koju ćemo urediti po upremiti sa najboljom mogućom boksačkom opremom. I nadam se tamo već od 1.9. poslije one ljetne stanke da ćemo započeti sa treninzima na toj lokaciji. Uhum, zovete nas na otvorenje? Svakako bit će otvorenje, svi ćete biti pozvani. Koji su neki dugoročni planovi? Čitao sam otprilike što je kako, nekako je naglasak upravo na Petru i Mateju kao vašim borcima, ulaganje u njih, stvarati im sve uvjete da budu čim bolji. Vjerujem da je to nastavak isto, ali evo sad je tu došao i Mateo isto, kojeg tada niste znali da će se opet aktivirati. Pa evo, mislim, sad se tu ono, i Mateo se pridružio, ja stvarno očekujem možda već druge godine da i Petar i Matej Uremović budu zlatni, i da tu, nadam se da će to biti tradicija da Rijeka bude svake godine prva na prvenstvu Hrvatske. Ono što sad je ovako možda u svijetu boksa, onako na našem području, interesantno je to što evo u subotu je sastanak u Zagrebu, dakle pokreće se regionalna boksačka liga, dakle Slovenija, Hrvatska, Bosna,
Srbija, Makedonija i Crna Gora. Svaka država će imati jedan svoj tim od 6 boksača i onda će jedni između drugih i to će boksat u boksavace i bit će to prenošeno i na Arena Sport i na sportskoj našoj televiziji, tako da će to biti jedna velika, velika promocija za boks. Ja vjerujem da će u tom timu bar jedan, ako ne i dva riječka boksača. To sam baš htio pitati. Kako će se određivati ko će ući u toj tim, to hrvatski tim? Ili izborni sparinzi ili ko je tada najspremniji, taj ulazi u tim. Ali već se više manje zna ko će boksati. Jesi unutra? Jesam. To je dobro, tako. To je. Tako, Komadina i on su 100% unutra. Evo, još Mate mora izboriti svoje mjesto, ali evo, za Mate uopće ne sumnja, njega isto čeka svjetla budućnost. Kad si ti krenuo uopće sa boksom? Koji je to bio trenutak kad si rekao idem ja malo vidjeti kako je to? 14-15 godina meni je tata bio boksač. I tako krenuli smo doma. Mama u početku nije dala. Nije dala. Da, ali onda kad sam ja pokazao jako veliku želju, onda je ipak pustila pa sam upisao se u klub i tako sam počeo boksati. 14 godina, dosta kasno, barem ovako za neki sport kad gledaš, ali možda je to vrijeme kad su dečkići sazrili na način da možda znaju točno šta žele, koji bi sport trenirao, da nema više lutanja od jednog u drugog sporta. Koje su idealne godine za krenut u boks? Pa mislim, u boks može se krenut već od 10. godine što se toga tiče, no međutim, mislim da je tamo nekako 13. 14. ovako možda najbolje, s time da je preduvjet nekakav da si se prije toga nekim sportom bavio. Da, tako da to nije ono samo boksa, prije da nisi ništa radio, sad samo nadogradiš. Znači da imaš neke predispozicije za sport. Kako si se ti zaljubio u boks? Pa ja sam dobio batine. Dobro. Ja sam dobio batine, igrali smo nogomet u bivšem klubu Jugolinija, dobio sam batine i tako, onda sam se malo zainatio. Počeo trenirati malo kickboxing, onda sam se zaljubio u boks i tako sam ostao, evo do dan danas sam u boksu. Zadnji put sam boksao 2001. godine, dakle pred 20 godina u dvorani Mladosti, evo, a do onda sam, pa do danas sam u upravi kluba. Dakle, drugačiji motivi kad ste krenuli u boks, kažu da se obično da vi imate zapravo hladno oružje u vašim rukama i da se to kad nekoga, da ne kažem šta, onda se to tako i gleda i na sudu. Si se osvetio tom dečku koji te nisam. Tako, nisam. Posljedno se sprijatelji, sve je bilo u redu. I danas pijete vjerojatno kavu zajedno, o tom potom. Mi ćemo se upravo tako, evo rekao je i naš boksač da ga je zapravo otac zaljubio u boks, a danas je i dan očeva. Kolegica Dolores Vlahov Paulić pripremila jedan prilog, pa eto svim očevima sretan vam vaš dan. Danas je Dan očeva. Najstariji zapis u kojem se spominje Dan očeva datira još iz vremena starog Babilona. Pronađena je pločica na kojoj je dječak napisao čestitku svom ocu prije više od 4000 godina. Poželio mu je dobro zdravlje i dug život. Običaj obilježavanja Dana očeva održao se do danas. Dobio sam lijepe riječi, više nego što je dar. Što vam znači upiti ovaj današnji dan? Pa čujte, šta bi znači današnji dan? Biti otac je lijepa stvar, a pogotovo kad imaš obitelj, kako funkcionirati treba. Je li vas se neko sjetio danas? Ma ko će me? Danas se sjetio Josip, jel? Evo, sjetio se ovaj moj prijatelj. Ne, nije me se sjetio niko. Mi smo tati pripremili doručak i skuhali mu kavu, je tako? I što je tata rekao na to? A tata je bio još u krevetu i bio jako vesel. Nora je u vrtiću za tatu pripremila čestitku. Kako ćeš iznenadi tatu? Češ mu nacrtat još nešto? Da. Zanimljivo je da se Dan očeva ne obilježava istog dana u svijetu. U Australiji je u rujnu, Belgiji u lipnju, u Brazilu u kolovozu. U Europi dio zemalja Dan očeva obilježava na Dan Svetog Josipa, pa tako i u Hrvatskoj. Kupila sam mu neku sitnicu, ali on još radi pa kasnije. Ja najviše volim onako neki parfem ili nešto, neku mušku kozmetiku i to. Znači to će dobiti? Da. Okay. Onda krasna kćer. Kakav je otac? Dobar, najbolji. Za očeve Pomorski i povijesni muzej Hrvatskog primorja Rijeka ima i poseban poklon. Mi smo nakon prošle akcije za vrijeme povodom dana, Međunarodnog dana žena, odlučili
pažnju posvetiti Danu očeva, tako da smo i ovom prilikom zapravo u ovom tjednu od 19. do 26. ožujka omogućili besplatan ulaz očevima. Slobodan ulaz vrijedi i za dislocirane zbirke. U muzejskoj zbirci Kastavštine u Kastvu te i u memorijalnom centru Lipa pamti u Lipu. Na taj način želimo poslati poruku našim građanima, našim posjetiteljima da su muzeji sigurna mjesta za boravak u ovim vremenima. Želimo poslati poruku da na tim mjestima, osim što su sigurna, mogu pronaći i neku oazu mira. Još uvijek se mogu pogledati u Guvernerovoj palači izložbe postavljene u sklopu programa Rijeka EPK 2020, Danuncijeva mučenica i izložba o doktoru Franji Kresniku. Dan očeva, otac, je li tako? Koliko? Dvoje, troje, petero, šestero? Jedno. Sin Viktor, 9 godina. I hoće ići tatinim stopama u boks ili on je krenuo očevim stopama? Moje neće sigurno, kako sad stoje stvari, ne. I bolje ili? Pa po meni je boks sport za pobjednike. Znači dok god ideš uzbrdo, ono sve bolje dok možeš napredovati tako dalje, slobodno, dok se trenira redovito, ali kad se već počne onako lagano gubiti, onda je vrijeme za maknuti se na stranu, po mojem mišljenju. Koje su neke najbolje boksačke godine? Šta se kaže tako u tom boksačkom svijetu? Ima li ih uopće ili jednostavno, ako si talentiran, ako si dobar, ako si spreman? Pa da, ako si talentiran, onda, mislim, bilo bi dobro da je nekako ono, nekako iskustvo, ono, juniori, mlađi seniori, onda da uđeš već onako dosta spreman kao senior, ali to se vrlo brzo vidi da li jesi ili nisi. Uh-huh. Tvoj boksački put je nešto drugačiji od ovih dečki koji su tu, ti si evo došao iz Zagreba, tako ovdje u Rijeku, pa kako se dogodio taj transfer? Obično ti nogometni transferi idu suprotno, dodaću nešto zadnje vrijeme, idu iz Rijeke prema Zagrebu i obratno, ali kako došlo do toga da si ti iz Zagreba došao u Rijeku? Došao sam tu samo zbog, dobio sam stvarno dobre uvjete. Želim se zahvaliti upravi kluba i Kalmaru što mogu trenirati i to je živjeti samo od toga. A došao sam zbog trenera i zbog profesionalnog pristupa radu. To mi je najviše trebalo jednostavno. Koje su ti želje za budućnost? Koji je put kojim želiš ići? Dobro, sad prvo znamo da je sad ovih 100 godina. Definitivno olimpijski ciklus, to jest olimpijske igre. Uh-huh. Nastup na olimpijskim igrama. To je vrhunac jednog sportaša, pretpostavljam, je tako ono, nastup na olimpijskim igrama. I istovremeno i profesionalna karijera. To isto već pomalo radimo, trebali bi početi, ali sad korona je to malo usporila. Ali definitivno me zanima i profesionalni boks. Uh-huh. Tu se vidim. Ko je put do toga? Ko je put evo, tebe do tog profesionalnog boksa? Što se mora poklopiti? Koje situacije? U principu ništa, samo treba napraviti licencu i početi raditi profesionalne meče. To je jedina stvar. Koja je razlika između amaterskog i profesionalnog boksa? Čisto možda da evo, ljudima nekako i približimo to. Pa mislim, osim ono većeg broja rundi i tako dalje, malo je, dosta je bitno normalno da kvalitetno boksaš, da si dobar boksač. Jedan od po meni preduvjeta je da si osvojač nekakve europske, svjetske medalje, da bože, olimpijske medalje, nekakav preduvjet, uh-huh, da kreneš te profesionalne ove vode. I normalno, dosta je bitno imati dobrog menadžera. Jako dobrog menadžera koji te može malo progura da brže ideš naprijed. Ali opet ti moraš, što ideš brže naprijed, to te... Više guraju, bolji su protivnici. Bolji protivnici i onda možeš lakše brže padneš. Da. Tako da ono, sve to ima svoje. Onda ko je tvoj nekako prirodan savjet koji bi dao dečkim ovako mladim koji se žele baviti i profesionalno boksom? Da, pa evo, moram ovako... Vidite ka tome, pretpostavljamo. Naravno, treba ovako marljivo dalje nastaviti trenirat, biti bez ono, prva Hrvatske, to je prva stepenica i odlaziti na europska svjetska prvenstva i tu pokušati napraviti nekakav rezultat i to bi bila jedna prva odskočna daska za prelazak u profi vode.
Gdje smo u tom regionalnom okruženju? Evo, sad će biti to razlicanje, vidjet ćemo biti kako stojimo, ali vjerujem da već znate malo kako su te raspored snaga sa okruženjem Srbija, Crna Gora, Makedonija, Bosna, Hercegovina, Slovenija, Mađarska, okolo. Kako stojimo da sa njima? Pa, mislim, u zadnje vrijeme ova Hrvatska usvaja stvarno dobre, dobre rezultate. Ja sam inače član izvršnog odbora Hrvatskog boksačkog saveza na čelu s predsjednikom Bonom Bošnjakom. Mogu stvarno reći od kad je Bono predsjednik saveza da je to sve krenulo nekako uzbrdo, što se kaže. Hrvatska... Znamo da je dosta bilo problema i na tim sjednicama, dosta je bilo problema u tom boksačkom savezu. Uvijek su tu neke struje koje uvijek je tu bilo jedna struje, tjera svoju, ja sam druga tjera svoju. Saveza, da, uvijek sam bio predsjednik saveza, tako da dobro znam te uvijek je ti nekakvih turbulencija, nekakvih interesa, podbadanja i spletki i tako dalje. No međutim, sad evo možemo reći da toga gotovo pa i nema i da boks stvarno ide uzlaznom sputanjom. Ono što isto treba stvarno odat priznanje to što je Hrvatska ima Hrvatski boksački centar u Zagrebu, na Zagrebačkom velesajmu. Znači, to je jedan ogroman, impozantan prostor u kojem su tribine, jedan glavni centralni boksački ring, još tri pomoćna sa jednom ogromnom prostorijom za kao onog teretana, kancelarija, slačionica i to je, tamo se održavaju praktički, to je nekako kao meka boksa u Hrvatskoj. Uh-huh. U Hrvatskoj, kako je Rijeka na toj karti Hrvatskoj? Mislim, sad vidimo da je u biti najbolja proglašen klub na ovom prvenstvu, ali kad bi gledali onako malo dugoročno, kako Rijeka stoji na toj boksačkoj karti? Pa, Rijeka stoji vrlo, vrlo dobro. Sad stvarno treba odati velike zasluge, naravno i kroz nas, kroz upravu i treneru Kristijanu Hodaku, koji se stvarno dao 300% u boks, posvetio se. Tako je, on trenira i jutro i popodne sa dečkim u dvorani i to stvarno ono, kako bih rekao, on se daje jako puno boksu, a na drugu stranu stvarno radi jednu žrtvu prema sebi i prema svojoj obitelji, jer je on živi u Delnicama i svaki dan putuje u Rijeku. To je stvarno za skinut kapu. Nije daleko, ali treba svaki dan proći. Treba svaki dan i kiša, bura, snijeg, led, vozi na trening. Eto, tako se desilo ovi rezultati, a nadam se ubrzo da će biti nekakva evropska i svjetska medalja i da ćemo imati se prilike još više veseliti. I nasladiti cijelo toj ovaj situaciji. Kako izgleda jedan boksački dan tvoj? Ajde, opiši nam od jutra do navečer kad odeš ovaj spavati. Vjerujem da imaš strogi režim ako želiš biti manje, najbolji. Boksački život je dosadan svaki dan, više manje isto. Dosadan? Da. Dobro. U principu isto svaki dan. Znači, ujutro se digneš, nešto malo pojedeš, ne možeš ujutro jaki doručak jer ideš odmah na trening. Ujutro bude kondicijska priprema, kondicijski trening. Popodne, ako stigneš nešto odmorit, malo leć, ručak i spremanje već za drugi trening. To je popodne, oko pola šest bude trening. I na večer budeš strgan, dođeš doma, spavaš i to je to. I onda drugi dan opet. I tako u krug samo. Sedam dana u tjednu ili ima dan odmora? U subotu bude vjerojatno jedan trening i onda u nedjelju odmor. Znači, nedjelja je dan za malo se odmoriti, ili tako? I onda ponedjeljak opet isti, opet isti ciklus, ili tako? Isti. Super. Mi ćemo nakratko predahnuti uz jedan Pepe blok, a onda se vraćamo u studio u finale. OPG Marija Bakić bavi se proizvodnjom i prodajom cvijeća već 20 godina. Najveći su proizvođači cvijeća u Sisačko-moslavačkoj županiji, a posjeduju 3000 četvornih metara moderno opremljenih plastenika. Svoje proizvode prodaju po cijeloj Hrvatskoj, a prisutni su na festivalima i sajmovima cvijeća u Kutini, Zagrebu, Osijeku, Dubrovniku, Umagu i Rijeci. Dođite na otvorenje Vrtnog centra Bagić 22. ožujka u Sveti Kuzam 38 u 10 sati. Otorinolaringologija, estetska medicina, plastična kirurgija, najsuvremenija oprema, stručnost i profesionalnost, individualan pristup, ordinacija doktorice Sanje Lazarić. Zdravo.
Đorđa ne zanima odakle dolaziš, već kamo želiš ići. Preuzmi aplikaciju i 100% digitalno uz svega nekoliko klikova otvori račun i postani dio najosobnije platforme za digitalno bankarstvo Erste Banke. To zvuči sjajno, zato što i je. George, inovacija Erste Banke. Ante, još da spomenemo malo situaciju u Rijeci uz vas, tu još nekoliko riječkih klubova koje valja spomenuti. Tako je, uz boksački klub Rijeku, tu je boksački klub Kvarner, Team Predator, King i Šampion. Uh-huh. To su klubovi koji imaju svoje boksače, evo tako bi recimo od ovih mlađih dobnih skupina spomenuo, stvarno, evo bilo je, dakle uz ovo seniorsko prvenstvo Hrvatske u boksu, paralelno se održavalo i za prvenstvo Hrvatske za mlađe seniore, tu je Lino Ružić, boksač boksačkog kluba Rijeka, osvojio zlatno odličje i iz boksačkog kluba Team Predator, Franko Tonsa je isto osvojio zlatno odličje, tako da evo, stvarno čestitke jednom i drugom, to su nekakve mlade nade koje kucaju na vrata. Kucaju na vrata ovim starima. Da, tako da definitivno za njih je svjetla budućnost. I evo tu još jedan Leon Buzik, on je isto boksač boksačkog kluba Rijeka, isto jedna velika nada, ali recimo nešto ga nije imao sreće pa je nažalost izgubio, ali izgubio od jednog višestrukog prvaka Hrvatske, ali to je jedna druga tema, ali svakako svjetla budućnost za njih. I evo, čisto da vas dvojicu pitam, a vi ste naravno pravi sugovornici na to, kako gledate nove mečeve, povratničke mečeve bivših boksačkih legendi i ostalo? Vjerujem da to iz vašeg ugla malo smiješno izgleda, ali da. Ovako, ha? Ali dok zabavlja publiku, ko? Zašto ne? Šta to? Daj publici kruha, igara i šta god da je. Da. Ti, Ante, a isto mislim, imali tako... tu uopće, imali tu pa, sporta ili je to sve pa, samo šovu? Više tako, ono, kruha, igara, veselje, ono, sad opet ne znam da koliko to ima, ono, možda smisla, možda čak i to nema, ima toliko smisla koliko recimo ono kad idu iz nekakvih iz MMA u ovaj sport, uh-huh. Ono, pa kad miješaju to ne podržavam. Ali recimo ovo što je bio recimo zadnji meč Mike Tyson, uh-huh. I ovaj Roy Jones Jr., evo, to mi je ono... Fora bilo, okay, za pogledati. Da. Penzioneri pa se vratili, eto. Uz koga si ti odrastao? Ko je tebi bio boksački uzor kad si gledao i pripremao se? Pa mislim ono... Čiji si poster imao u sobi? Molim? Čiji si poster imao u sobi? Da, imao sam Tyson. Ma da, to, mislim, u moje vrijeme to tako bilo ono hit. Onda se ono sjećam kad je Tyson, ne znam, nakon 3 godine bio u zatvoru, onda se vratio, imao pobjednički onaj povratnički meč. To što se sjećam, smo bili na jednim boksačkim pripremama u Gorskom Kotaru, onda smo svi to gledali. To je bilo show, festival, da. Boksački festival. Da. Ti, ko je tvoj boksački uzor danas? Bio pa, ili? Ne mogu reći da imam jednog boksača koji mi je uzor, nego jednostavno gledam više manje sve, pa od svakog nešto malo kupim i tako, ali najviše sam gledao Mayweathera. Evo, on mi je nekako bio najzanimljiviji. Ali ne mogu reći da boksam kao on i da njegovu tehniku i taktiku preuzimam, ali ovako kao lifestyle i to nešto. To su te neke nove generacije, bilo mi tu jednom i isto golman Rijeke, pa kažu da nemaju nekog uzora, nego da gledaju od svih pomalo, pa da uzimaju, evo ti si odmah rekao Mike Tyson, to je to, ali tako, pa tako to da. Je, mislim, očito tako je došlo moje... malo drugačije vrijeme, da. Dostupniji su sve ti mečevi i svih tih boksača, nego prije što si mogao gledati nekoga, otvoriš YouTube i vidiš sve danas, ili tako? Tako? Jednostavnije danas možda. Pa kako ne, prije ni, ono, mobitel nije bilo internet, automatski si bio šta si vidio na televiziji, ograničen.
Jel bi prišao sa Mike Tysonom danas u njegovoj formi ući 3 runde, 3 minute? Sigurno. Bilo, da. Ko bi pobjedio? Ne mogu to reći. Na koga bi ti tipovao, Ante? Evo, samo mi to reci. Ne mogu to reći, ali... Ja bi Petra stavio. Volio bi odraditi sparing ili meč sa velikim imenima u boksu, definitivno. Dečki, hvala vam puno na gostovanju, puno hvala sreće. Vam. Tebi isto na ovom sada... nije to revijalni meč, tako? Je, Italija ili revijalni da, je. Revi. Italija, Hrvatska, dobro, znači se pobjednik, je tako, u svakom slučaju. Nogomet pratite? Ja slabo. Slabo ti? Jako slabo. Pratim pomalo. Pretpostavljam da za Dinamo navijaš, tako, gledaš si utakmicu. Gledao sam jučer utakmicu. Povijesna utakmica je, svaka čast dečkima. 3-0, pobjedili Tottenhama. I Mislav Oršić, evo, iz Rijeke su ga 2014. sam baš gledao, potpisao, bio sa Rijekom i onda je su ga pustili, ali dobro, ko zna kako bi situacija danas bila. Dečki, hvala još jednom. Hvala vam. Hvala i vam. Mi ćemo do kraja emisije, ja ću se odjaviti, najaviti naravno utakmicu Rijeke u nedjelju igra protiv Varaždina na Rujevici, a sad ćemo i pogledati sažetak prošle utakmice, prošloga kola protiv Slaven Belupa gdje je Rijeka obilježila pobjedu nakon 39 dana. Hvala lijepo na pozornosti i doviđenja. U odgođenoj utakmici 16. kola Hrvatske Telekom prve lige u Koprivnici su se sastali Slaven Belupo i Rijeka. Bila je to njihova druga uzastopna utakmica unutar samo 5 dana, jer u petak je Rijeka remizirala na Rujevici s istim suparnikom 1-1. U Koprivnici Tomislav Stipić, trener domaćina, napravio je tek jednu promjenu u odnosu na taj susret. Naime, postavio je u igru Gamaru na lijevoj strani u veznoj liniji, a nije započeo Korejac Hyunwoo Kim. Ostatak momčadi bio je isti. Goran Tomić je pak napravio 4 promjene. Zaigrali su Vukčević, Galović, Mudražija i Čerin, a u odnosu na utakmicu s istim suparnikom 5 dana ranije nije bilo Štefulja, Galešića, Pavičića i Menala. U 3. minuti prva prilika na utakmici, Tome Čak je prošao po desnoj strani, krenuo prema sredini, šutirao, netko od igrača Slavena uspio je to malo blokirati pa je lopta otišla pored vratnice. U 8. minuti uzvratio je i domaći sastav, Bosec je nabacio, Kneli je u 100%-noj situaciji skočio je na 5 metara udarac glavom, ali tukao je Njemac ravno u vratara Nevistića. U 18. minuti najbolja prilika za Rijeku u prvom poluvremenu. Čerin je napravio najveći dio posla, prošao kroz sredinu, onda uposlio Lončara koji se našao u izglednoj situaciji, ali je dosta slabo tukao. U 23. minuti Slaven je poveo. Ponovno je Bosec ubacio s desne strane. Ovaj put neispraćen je na drugoj vratnici bio Glavčić koji je poentirao za vodstvo Koprivnička momčadi. Bio je to 5. pogodak Glavčića u ovoj sezoni HT prve lige. Dovelo je to vodstvo domaćina do konfuzije u redovima Riječana, pa je tako u 26. minuti teško pogriješio Murić, njegovu je loptu presikao Lulić, ali onda udarac veznjaka Slavena uspjeva obraniti Nevistić i izbaciti u korner. U 41. minuti dobra prilika za Rijeku, Andrijašević je primirio loptu, odložio je za Mudražiju koji je bio u punom trku, ali veznjak Rijeke puca preko gola. Slaven je imao 5 udaraca u tom prvom poluvremenu, svih 5 je išlo u okvir, s druge strane vrlo neučinkoviti Riječani, svi njihovi šutevi išli su ili pored ili preko vrata. U drugom poluvremenu, u 48. minuti, Slaven Belupo imao izglednu priliku. Otišli su u kontranapad. Kneli imao 2 rješenja za dorati loptu, ali odlučio je sam završiti akciju. Obranio je Nevistić. I tko bi tada rekao da će to biti ujedno i jedina prilika Slavena u nastavku
jer od tada je pritisnula Rijeka. Trener Tomić napravio je odmah na početku nastavka i dvije promjene u igru, poslao Menela i Štafulja i Rijeka je odmah izgledala puno opasnije. U 67. minuti korner je izveo Murić, Andrijašević je prebacio tu loptu na drugu vratnicu, tamo je reagirao Božić koji je napucao loptu u Menela, a ona se odbila ipak preko gola. Međutim, dvije minute kasnije Rijeka je došla uslijed tog velikog pritiska do izjednačenja. Bila je to prava majstorija Josipa Drmića koji se izborio za loptu na lijevoj strani, sjajnim potezom izbacio iz igre Boseca, a onda pogodio u suprotni kut za svoj premijerni debitantski pogodak za momčad Rijeke u sedmom nastupu. Nastavio se pritisak Riječana u 71. minuti. Nova prilika. Murić je prošao po lijevoj strani. Kim je prvo uspio očistiti. Lopta je došla do Čerina koji onda tuče u vratara Filipovića. Međutim, u 74. više nije bilo spasa za domaćina. Glavčić je u klizićem startu pokušao dorati loptu svom suigraču, ali to je bilo kratko. Probao ga je popraviti Božić, niti on nije uspio. Riječani su osvojili loptu, Murić je dodao do Andrijaševića. Ovaj pak proslijedio do Menela koji je bio hladnokrvan pred vratarom Filipovićem i to je bio preokret Riječana. U 81. minuti konačni mat. Galović je ovaj put bio najviši na petercu, potpuno neispraćen nakon udarca iz kuta kojeg je izveo Čerin i to je 3:1 za Rijeku. Do kraja susreta više nije bilo većih prilika. Rijeka je mirnu utakmicu privela kraju i tako došla do prvog slavlja nakon 39 dana i prve pobjede nakon 7 utakmica u HT prvoj ligi u kojima nisu uspjeli osjetiti slast osvajanja sva 3 boda. Na drugoj strani Slaven se sada našao u jednoj nezavidnoj poziciji. Ovo im je bila 7. utakmica bez pobjede i sada igraju vrlo važan susret u subotu, također na svom travnjaku protiv Istre. Biće to na neki način i borba za ostanak s obzirom na situaciju na ljestvici. S druge strane, dan kasnije u nedjelju Rijeka na svojoj Rujevici dočekuje momčad Varaždina. Jednostavno, dobra utakmica općenito. Rijeka je svoje prilike u datom momentu iskoristila, a mi svoje nismo. Mi smo otvorili jako dobro drugo poluvrijeme, imali priliku za 2-0 i to nismo dali. I onda Rijeka stišće sa svojom kvalitetom, sa svojim iskustvom i tu smo malo kad smo primili zgoditak, malo smo tu možda smo trebali još hrabrije stati, još kao i do tada. Ali čestitam Rijeki na pobjedi. Pa sigurno čestitam svoje ekipi na stvarno maksimalnom trudu i na zasluženoj pobjedi. Plan igre je sigurno bio da od prve minute visoko napadamo Belupo i da pokušamo što prije doći do tog zgoditka. Normalno da ta igra iziskuje i određeni rizik i to je Slaven Belupo iskoristio. Međutim, inzistirao sam i na poluvremenu da nastavimo sa tim pritiskom jer sam bio uvjeren da ćemo jednostavno Slaven Belupo pasti i kad smo se otvorilo sa tim prvim zgoditkom, mislim da smo utakmicu nakon toga rutinski priveli kraju. Slaven Belupo, Rijeka 1-3, sjajan preokret u posljednjih pola sata, a preokret je započeo Josip Drmić prekrasnim prvencem u dresu Rijeke. Josipe, kakav je osjećaj ponovno zatresti mrežu? Lijep je osjećaj, zato što je mislim nazad, ne mogu se sjetiti kad je zadnji gol pao. Pogotovo sad počeli smo sve ok i super, pa onda smo opet primili jednu i onda s mojim golom se pokrenulo u pozitivno i to je lijep osjećaj i meni je drago da sam mogao preokrenuti i pomoći malo ekipi da nas krene na pozitivnije. Šta se dogodilo kod gola? Prekrasno si pogodio suprotan kut.
Ako sam iskren, to je prva lopta što ide prema golu napred i nisam okrenut leđima. Stalno, pogotovo kad u prošlost gledam, uvijek sam dobivao lopte i gol mi je iza mene. Ovo, ja mislim, prva lopta što idem napred i, ja mislim, 2-3 dodira i ja sam mogao pucati. I nadamo se, jedan prvi od mnogih u dresu Rijeke. Nadam se i ja. Puno hvala i čestike. Hvala vam.